Franjo Tuđman, istinski utemeljitelj HDZ-a, postao je konačno i njegovim predsjednikom. U toj borbi za prevlast sa Veseličinom frakcijom, udbinim i partijskim represivnim aparatom, režimskim medijima, tri osobe nameću se kao najbliži Tuđmanovi suradnici. Kad bi završavale sjednice, bilo njegovi savjetodavni tijela, bilo koji tijela koje je on okupljao, predsjedništva HDZ-a ili drugi, on bi završavao sjednicu, kaže, rasprava je završena, Joža, ima ako ti nemaš ništa reći, sve je gotovo. Ratni drug, obavještajac, saborski zastupnik Prolječar, disident i prvi susjed. Oni se znaju jednu čitavu povijest, ali to su dva svijeta i to su dva mentaliteta. Joža je se uvijek ponašao kao jedan dobrostojeći činovnik, za marendu jede jogurt i pecivo. Dok recimo pokojni Franjo Tuđman kao predsjednik, on je se ponašao, ja sam ga upoznao kao aristokrata, kao čovjeka koji je iz jednog društva. Ja sam mislio da takvo društvo ne postoji u Zagrebu. Čovjek visoke kulture, visoke naobrazbe, u svim područjima i ukusom, naravno. Tuđman je radio na programu i na statutu, a Josip Manolić je formirao jedinice ogranke HDZ-a po terenu. I to je bilo vrlo učinkovito. Godinu kasnije, kada postane predsjednik, Tuđman će ga imenovati premijerom. Kad je došao Manolić za premijera, istog dana sam pismenu ostavku dao Tuđmanu, a on mene pozove i kaže rečenicu koja mi otvorila zapravo političke vidike. Poderi to tu predam. A ja kažem, ne predsjedniče. Mene ta udba proganja od kad sam se rodio i moj obitelj. Ja sa Manolićem, koji je bio šef OZNE za Bjelovar, dakle, imao je i status, nije bio samo tajni neki član OZNE i udbe. Onda meni vodi vladu i koji sam ja ministar, to ja imam preosjetljiv želudac. A on onda uzme meni papir, podere ga i kaže, hoćeš ti Hrvatsku državu ili nećeš? Ja vidim, pa naravno, predsjedniče, zato sam ušao u sve to skupa. Onda se vrati na svoje mjesto, jer bez Manolića neće biti ni Hrvatske, ni tebe, ni mene, i zapamti to. No, vratimo se početcima višestranačja u Hrvatskoj. Prve stranke su osnovane, programi objavljeni. Dvije osobe koje su bile najjače politički profilirane osobe iz prethodnog razdoblja, to su bile Savka Dapčević-Kučar i Miko Tripalo. Ona je bila zapravo simbol Hrvatskog proljeća kao i Tripalo. Naime, u crkvenim krugovima dugo se očekivalo nešto da lider obnove, da nositelj te obnove bude Marko Veselica. Tada je 89. je Marko Veselica imao daleko, kažem, veći publicitet kao hrvatski Mandela. Međutim, kad je trebalo objasniti stvari, onda su vidjeli da je kod povjesničara Tuđmana ta priča daleko cjelovitija, zaokruženija i funkcionalnija. Zbog straha od pobjede komunista, hrvatski iseljenici snažno zagovaraju zajedničku opozicijsku listu. Došla je jedna grupa bogatih Hrvata iz Amerike, Ivica Zdunić, Janko Herak, Miško Primorac, i njihov je prijedlog bio s nama u razgovoru da mi moramo svakako, ako želimo njihovu pomoć, da mi moramo svakako uključiti u HDZ i Savku i Miku i Srećka Bijelića, jer oni su imali karizmu. Savka i Tripalo, koji su bili mitske figure 70. godina u okrilju takozvanog Hrvatskog proljeća, oni su bili izneseni na valu narodnog raspoloženja. I Tuđman zagovara zajedništvo oporbe, ali tek u drugom krugu.
smatra da u prvom svaka stranka najprije treba testirati vlastitu snagu. Zato želi pridobiti Savku i Tripala. Joža Boljkovac i ja smo išli Savki i Miki i Srećku na razgovor i u tom razgovoru smo rekli da će HDZ sigurno pobijediti, imamo ogranke po svim općinama. Savki smo predlagali da bira funkciju koju hoće, hoće biti predsjednica Sabora, hoće biti predsjednica Vlade, sve joj nudimo, a ona je rekla, a tko će biti predsjednik Republike? Među tim ljudima koji su osnivali stranke, ne bilo je gotovo 20 predsjednika, svi bi bili predsjednici, ne, svi bi bili glavni. Mi smo rekli, pošto je Tuđman predsjednik sada najjače stranke, on će biti predsjednik Republike. Ona rekla doslovno, s Tuđmanom ni u isti tramvaj, a ne u istu stranku. Slavko Golštajn i Vlado Gotovac koriste priliku. Predlažu stvaranje široke oporbene fronte, koaliciju narodnog sporazuma, a Savku Dapčević-Kučar predsjedničkim kandidatom. Ali oni bazično nisu imali nikakve veze sa nacionalnim problemom. I jedini koji je okrilju ljevice proučio nacionalni problem, to je bio Tuđman. Svoj pristanak Savka uvjetuje dobivanjem široke opozicijske potpore. HDS Marka Veselice pristaje. Ali HDZ to glatko odbija. Njihov kandidat je jak i jasno profiliran. Tuđman je nosioc partizanske spomenice. Tuđman je Titov general. Tuđman je sin vijećnika Zavnoha Stjepana Tuđmana. I Tuđman je istaknuti znanstvenik hrvatske suvremene povijesti. Čovjek koji je živio za taj cilj da bude predsjednik Republike Hrvatske. To je glasno i jasno. On je znao taj cilj, on je sebi postavio taj cilj i on je tražio saveznike, tražio ljude koji će ga pomoći na tom putu. Kada je govorio što će se dogoditi taj scenarij budućnosti, njemu se vjerovalo. I druga stvar, vjerovalo se još važnije da je on taj koji će moći stati na čelo i obraniti zemlju od onoga što nas je čekalo, nažalost. Kad je Tuđman formirao program na izmaku Jugoslavije, da formira nacionalnu državu, da je izdvoji iz Jugoslavije, oni nisu u tome ništa prepoznali. Oni su bili gluhi, i Savka i Tripalo, na taj projekt. Oni ga nisu uopće prepoznavali. Čini mi se da su te okolnosti njega izbacile u prvi plan, a pogotovo što je imao te komponente koje drugi nisu zagovarali, a to je zajedništvo istine domovinske Hrvatske i filozofije pomirbe. Drugi sada zagovaraju zajedništvo raznorodnih stranaka. Sastav KNS-a je respektabilan, u HDZ-u nervoza. Međutim, Tuđman ne strahuje. Naziva ih koalicijom političkih zatvorenika i bivših partijskih šefova. Nego je zapravo govorio da politički život se u tom smislu treba odvijati kroz jednu stožernu snagu koja u sebi ima i desnicu i ljevicu i socijalnu i liberalnu i dakle sva određenja politička. Na neki način on je imao jednu vrstu, ne bih rekao prezire, ali negacije klasičnog političkog strukturiranja. I Katolička crkva podupire promjene. Punih 20 godina hrvatske šutnje bila je jedini čuvar nacionalnog identiteta. Kome sada prepustiti tu ulogu? Dolazimo do jednog važnog sastanka biskupa Katoličke crkve u Hrvatskoj, koji se dogodio 10. veljače 1990. To su dani koji prethode prvim višestranačkim izborima u Hrvatskoj. Glavna i jedina tema na tom sastanku bila je koga će biskupi podržati od hrvatskih političara na predstojećim izborima. Prvi demokratski izbori provođeni su po većinskom izbornom modelu. Išao je u prilog Savezu komunista, kome su prve ankete prognozirale 24% potpore.
Drugi su bili zeleni s 21. HDZ je zauzeo tek treće mjesto s 14, ispred HDS-a sa 7,5%. Bilo bi logično za očekivati da će podržati Franju Tuđmana, međutim, nisu ga podržali eksplicitno. Taj sastanak je imao 4 bitna stava ili zaključka. Prvo, biskupi neće podržati nijednu političku stranku i nijednog političara eksplicitno, to jest poimence. Dakle, tu ostaju nekako neutralni. Kuharić je bio čovjek koji je bio uvijek za suradnju, ali je ljubomorno čuva svoju slobodu. Dakle, nikad se nije dao instrumentalizirati. Možda zvuči pomalo čudno, ali tako je to bilo u veljači 90. godine. Drugo, neće nikako podržati komuniste, to jest Račanov SKH SDP. Treće, trebalo bi podržati, kažu oni, demokršćansku opciju. I četvrti je zaključak da vjernike treba potaknuti da u što većem broju iziđu na izbore. Broj neodlučnih birača ukazivao je da u anketama postoji strah od javnog izjašnjavanja. Tuđman je išao u predizbornu kampanju i započeo ju je upravo na Mariji Bistrici, donio tamo svijeću, zapalio svijeću i pomolio se i time je učinio jednu veliku gestu koja je bila njemu osobno strašno potrebna za njegovu političku promidžbu. Unatoč nepovoljnim rezultatima anketa, Tuđman najavljuje sigurnu izbornu pobjedu HDZ-a. Već prvi dan kampanje daje mu za pravo. Pobornici hegemonističko-unitarističkih ili jugoslavensko-velikodržavnih svačanja vide u programskim ciljevima HDZ ništa drugo do zahtjeve za obnovom ustaške NDH. Pritom zaboravljaju da NDH nije bila samo puka kvislinčka tvorba i fašistički zločin, već i izraz kako povijesnih težnji hrvatskog naroda za svojom samostalnom državom, tako i spoznaja međunarodnih čimbenika, u ovom slučaju vlade Hitlerove Njemačke, koja je na ruševinama Versajskog krojila novi europski poredak, tih težnji Hrvatske i njenih geografskih granica. Ekstremni HDZ-ovci moraju o tome dobro razmisliti, jer istupi i poruke brojnih aktera tog euforičnog skupa nisu bile ni dobronamjerne, ni demokratske, već upravo suprotno tome. Dakle, u njihovim je rukama to da li će biti nužno pribjegavati i nekim neželjenim mjerama. Predstavnici Hrvatske demokratske zajednice iskazuju se kao stranka opasnih namjera. I to kako posegnuti demokratski nivo života i daljnu demokratsku perspektivu, tako i po sigurnost ljudi i zajednički život svih nas u Srpskoj Republici Hrvatskoj i u Jugoslaviji. Kad je primijetio da je opasnost da se ne nametnu ljudi ili politike koje bi mogli biti povratak na prošlost, onda je rekao da se radi o stranci opasnih namjera. No, razumije se, trebalo je uključiti i prihvatiti kao sastavnicu hrvatske politike i onog dijela hrvatskog naroda, onih ideja koji su bili i na drugoj strani u okviru NDH, koji su željeli svoju državu, a ne fašizam. Posjetio sam razne skupove da vidim koji od političara, nisam dakle hrlio Tuđmanu nekritički, ni na jednom skupu nisam našao ništa što bi mene osvojilo. Na skupu Savke Dapčević-Kučar vidim jugoslavensku zastavu na ulazu tamo u dvoranu, odmah sam izašao, nisam ni ušao unutra. I onda sam vidio da Tuđman jedini ide najdirektnije i najiskrenije prema Hrvatskoj državi. Moramo se naći. Zašto? Ne mogu ti to reći preko telefona. Gospodine predsjedniče. Moramo se naći u živo. A gdje? Na Jarunu, pa znaš gdje. U redu. Doći ću za sat vremena. Za pola sata. Pa mogu i za 15 minuta kod mi taksije. Dobro, za pola sata. I našli smo se na Jarunu i rekao mi je, nisam telefonom smio, nego budu se ja bio rizničar. Rizničar nelegalne stranke, ilegalne stranke. Prvo što
oni koji hapse idu na papirologiju, jeli, ljude koji imaju kod sebe. Mi smo dobivali čekove izvana i tako dalje, novce. To nisam mogao staviti u banku, nego sam nosio sa sobom. Kod god sam išao, mora to bi samo rekao, to moraš podhitno negdje skloniti, jer večeras postoji opasnost da ne budemo privedeni. Rekao sam, djete, kako mogu, gdje ću sad, jedno zapalo, ne. Pa se ja to odnio u jedno naselje, jednim sestravima kuću, neku staru šupu, pa sam to nekako sakrio taj dan, tu noć i sutradan je nazvao, rekao, opasnost je prošla, neće biti nikakvog hapšenja. Četvrti tjedan kampanje, Benkovac. Na govornicu izlazi Franjo Tuđman, a njegovo osobno osiguranje uočava i onesposobljava naoružanog muškarca. Izvori koji je trebao biti ubijen, doktor Franjo Tuđman. Skup je prekinut, a događaj je proglašen pokušajem atentata. Nemojte zaboraviti da je i stranka i on osobno bio nazvan strankom opasnih namjera, čovjekom opasnih namjera. Optužuje partiju i koaliciju da su i njihovi napadi na HDZ pridonijeli pokušaju atentata. Koristi priliku da HDZ veže uz politički centar. Napadi, tvrdi, dolaze i s lijeva i s desna. Pravnu državu koja će uhapsiti i Tuđmana i sve druge. Tuđman tvrdi kako je napad nastavak prijetnji s Petrove Gore. Traži od vlasti da osiguraju hrvatski suverenitet. Koliko god neki negirali značaj toga događaja, činjenica je da je jedna osoba srpske narodnosti krenula prema predsjedniku Tuđmanu sa pištoljem. Početkom travnja, dva tjedna prije prvog kruga izbora, HDZ izbija na čelo najpopularnijih stranaka. Naša bagdaka mira! Međutim, godinama kasnije, otkrivaće se da su Petrova Gora i Benkovac bili samo bljeđa refleksija onoga što se Hrvatima spremalo u Beogradu. Savez komunista Jugoslavije, koji 45 godina drži svu vlast u svojim rukama, raspao se. Slovenski i hrvatski delegati na kongresu nisu pristali na unitaristički model preglasavanja. To je poruka da se nećemo miriti sa bilo kakvim položajem Hrvatske u bilo kojoj zajednici ako nećemo biti ravnopravni, kreirati svoju sudbinu. Predsjednik Jugoslavije, Srbin Borisav Jović, pred Kadijevića postavlja zahtjeve. Razmišljaju već tada o vojnom djelovanju protiv onih za koje oni smatraju da navodno ruše Jugoslaviju, a u biti su prijetnja njihovim političkim planovima koje oni žele ostvariti u sljedećem vremenu. Krajem veljače 90. već postojeći plan za vojnu intervenciju nadopunjen je. Crno na bijelo imamo dokaz da u ožujku veljači 90. i ožujku 90. da je armija sigurna da će biti vojno razračunavanje u Hrvatskoj. Nije to tek tako lako napraviti u jednoj Jugoslaviji koja je već u kojoj republike imaju vrlo visoki stupanj državnosti. Ako se tome još doda da je Račan i SDP tada rekao da će se organizirati višestranački izbori. I njegova rečenica, mi mislim ozbiljno, je u stvari poruka svim političkim akterima u Hrvatskoj da će se višestranački izbori održati pošteno. Sredinom veljače 90. dva mjeseca uoči izbora u Hrvatskoj, Saveznom savjetu za zaštitu ustavnog poretka, šef Savezne službe Hrvat Zdravko Mustač podnosi izvješće. Mustačem izvješću HDZ i njezin predsjednik Franjo Tuđman su označeni kao potencijalno najopasniji neprijatelji režima. Po meni čak tu se pomalo Mustač djeluje na pravcu toga da pokušava potaknuti ostale na djelovanje protiv HDZ-a i njegovih simpatizera.
Mustač u izvješću upozorava da bi HDZ u slučaju dolaska na vlast mogao u roku od 48 sati likvidirati svoje političke protivnike. Služba državne sigurnosti neposredno pred izbore iznosi jedan takav dokument i proba rušiti, ospriječiti prije svega te izbore i proces tranzicije i pokušava naravno ove čelne ljude koje su oni procijenili kao najveću opasnost kompromitirati, dovesti ih u vezu s terorizmom i na kraju ih zatvoriti i eventualno suditi. Prema Mustačevom izvješću, u Hrvatskoj nema nevinih. HDZ će likvidirati protivnike. Ostatak oporbe je nasljednik nacionalističkog pokreta iz 70-ih, a partija je kriva jer ih nije pozatvarala. Kad se pogleda to izvješće, mogao bi čovjek zaključiti jednostavno kao da je rađen u suradnji sa srbijanskom službom državne bezbednosti. Šta je želio Mustač s time? Ne bih htio špekulirati, ali vidi se da je HDZ i Franjo Tuđman su označeni kao najveći neprijatelj i kao da poziva na djelovanje protiv njih sustava. Spomenuto izvješće temeljeno je na informaciji pristiglo iz Zagreba. Radi se o informaciji broj 1351 Centra službe državne sigurnosti Zagreb. Naslov informacije je plan mjera i radnji centra SDS Zagreb oko najave za pripremanje i izvođanje diverzantsko-terorističkih akcija i u vezi već izvršenih akcija. Informacija 1351 čista je manipulacija službe, kakvim se ona inače u svojoj povijesti često služila, jer nije bilo nikakve osnove da se čelnike hrvatskih opozicijskih stranaka stavlja u ovaj kontekst terorističkih prijetnji na temelju anonimnih dojava. Tuđman će za izvješće saznati tek 5 godina kasnije. U to vrijeme, autori izvješća već godinama zauzimaju najviše dužnosti u obavještajnom sustavu, koji sada kao predsjednik države nazire upravo Tuđman. A jedan put je rekao, pobjedit ćemo zato jer smo uspjeli na istu stranu dobiti djecu partizana i djecu ustaša. Ja bih imao samo jednu primjedbu, sam rekao da predsjedniče, ali mislim da ste ovu ljevicu malo nekritički cijelu prihvatili. U desnici ste znali odrezati one dijelove koje bi mogli škoditi, ali u ljevici niste. Poruke izvješća su se širile armijskim strukturama i poticale pobunu protiv Tuđmanove Hrvatske. Bilješka postaje informacija koju piše komandant divizije. On tvrdi da nakon, a u slučaju pobjede HDZ-a, komunisti će visiti po banderu. Sredinom veljače 90. osnovana je Srpska demokratska stranka. To je vrijeme kada se održavaju ti masovni mitinzi i na ovom Kosovom polju kod Knina i na Petrovoj gori tada kada se već više ubićemo Tuđmana, ubićemo Džodana i tako dalje. Potkraj ožujka 90. u jeku predizborne kampanje u Hrvatskoj održava se sastanak koordinacijskog komiteta. Koordinacija je bila inače najviše tijelo u kojem su bili svi najviši funkcioneri Srbije po saveznim tijelima i oni na republičkoj razini. Kompletna srpska politička elita toga dana, mjesec dana prije prvih demokratskih izbora u Hrvatskoj, praktički donosi odluku o ratu za Veliku Srbiju. Znači, to je 26. ožujka 1990. Po meni je to su usuglašeni ratni ciljevi Srbije u sklopu raspleta jugoslavenske političke krize. Oni su tada donijeli zaključak da je raspad Jugoslavije neizbješan. Tvrdili su da BiH ne može nikako opstati, da Srbi u BiH i Hrvatskoj ne žele ostati izvan matične zemlje. Vidi se da se traži način na koji operativno sprovesti zamisli da svi Srbi žive u jednoj državi i vidi se iz tog sastanka da je prostor koji oni smatraju da se treba naći u toj jednoj zajedničkoj državi, da je to prostor i Bosne i Hercegovine i onog dijela Hrvatske gdje žive Srbi. Plan vojnog udara imao je i svoju obavještajnu pripremu. Tu svoju operativnu akciju KOS je nazvao proboj. On nije bio razrađen u glavnim svojim konturama. Predviđene i snage, sredstva, ljudi i tako dalje i tako dalje. I
Kadijević ga je dorađivao. Cilj akcije je bilo ugrađivanje ljudi lojalnih vojnom vrhu koji su trebali preuzeti vlast po republikama nakon tog zamišljenog vojnog udara. Mi smo apsolutno izvršili jednu provjeru po republikama ko bi to mogao biti s nama da nas podrži. I imali smo to iz čitave zemlje. Proboj izvršen u Sabor, vrh partije, teritorijalnu obranu, sigurnosni sustav, nacionalnu televiziju, tiskovine, među novoosnovane stranke. Dakle, postojale su grupe i u Hrvatskoj koje su bile spremne sudjelovati u tome i preuzeti na neki način, na njih se moglo osloniti, preuzeti vlast. Sve je spremno za vojnu intervenciju. Međutim, reformirani komunisti na čelu s Račanom odbijaju ponudu generala da ih armija silom održi na vlasti. Račan i cijela ekipa tada je znala da neće se brzo vratiti na vlast. To je on čak i javno govorio unutar stranke da za 10 i 15 godina može se računati ako budemo nudili vjerodostojnu politiku. Neposredno nakon Račanovog neposluha, armija će Hrvatima oduzeti oružje teritorijalne obrane, svojevrsne republičke vojske. Zašto u svojim razgovorima štitite Račana? Ja mislim da je on najveći krivac za razoružavanje Hrvatske. Bio je predsjednik CK Hrvatske kada je oružje teritorijalne obrane otišlo. A on meni odgovara, Račan je to učinio zato da spriječi krvoproliće. On je išao prije za tim da se sve rješava mirno, nego za tim da li će biti Hrvatska u konfederaciji ili će biti samostalna. Vojno-srpskom klanu sada je preostalo vojnu intervenciju legalizirati samo izglasavanjem u predsjedništvu Jugoslavije. Jer je vrhovna komanda bila u rukama predsjedništva koji jedino mogu donositi odluke u upotrebi armije u miru. Pokušavat će to punih godinu dana, ali bezuspješno. Vratimo se predizbornoj kampanji. Uoči prvog kruga, sučeljavanje čelnika najjačih stranaka. Emisiju je dogovorio Slavko Goldstein. Plan je bio da Savka Dapčević-Kučar stekne prednost. Međutim, ona je odbila sudjelovati. Najbolji dojam ostavio je Franjo Tuđman. Kako je raspoloženje naroda da bi bilo teško zamisliti da Hrvatska demokratska zajednica ne pobjedi na izborima? Što to znači postotku? Nećete ići do detalja? Pa neću ići do detalja, ali mislim da ćemo već u prvom krugu dobiti kakvi 60%. 60%. Koalicija narodnog sporazuma? Ja mislim da niko neće dobiti apsolutnu većinu, a o postupcima ne bih htio govoriti. Drug Račan. Slušajući gospodina Tuđmana, maltene izbori nam i nisu potrebni. Ja mislim da, što se tiče moje stranke, dobit ćemo dovoljno glasova ili, da budem precizan, najviše mandata. Tek nekoliko dana uoči prvog izbornog kruga, 27. travnja 90. godine, vodstvo Katoličke crkve u Hrvatskoj je donijelo odluku i u tom smislu obvezalo svećenike da na nedjeljnim misama instruiraju vjernike da na izborima bezuvjetno treba podržati Franju Tuđmana i HDZ. Ne prije. Crkva je dakle vođena željom da se dođe do promjene vlasti, da siđe u Hrvatskoj s vlasti komunizam, je ovoga snažno poduprla taj pokret Hrvatske demokratske zajednice. Ali opet nikada stranački. Dan izbora donio je apsolutnu pobjedu HDZ-a. Drugo mjesto pripalo je SKH, dok je koalicija doživjela potpuni poraz. Savka očito precijenila svoju vrijednost, a različitost stavova unutar KNS-a pokazala se kao slabost. Od 131 zastupnika, njih 104 bili su iz HDZ-a. Hrvatski narod je prepoznao u tom čovjeku da ta osoba radi za njega. Njegov odnos prema biračkom tijelu, prema ljudima, prema narodu i tako dalje je bio odnos čovjeka koji voli taj narod, koji živi za taj narod, koji radi i tako dalje, i to je njemu donosilo glasove. Nakon drugog kruga, Tuđmanov HDZ imao je apsolutnu većinu u sva tri doma parlamenta. Dakle, Tuđman je uspio u tom neravnopravnom ratu izaći na kraju kao pobjednik.
zbog mnogih svojih sposobnosti, a jedna od ključnih je bila ta da pomiri sve te opcije u hrvatskom narodu. Lijeve, desne, polulijeve, poludesne. Dakle, mi smo uvijek kroz tu povijest, nažalost, bili prisiljeni se dijeliti. Ivica Račan bio je zadovoljan rezultatima. Stranka imala značajan postotak, ne bih sad pogađao, ali blizu je 30%. Mislim da je Račan bio kandidat na Trnju negdje na prvim izborima. I da je prijetila velika opasnost da uopće ne bude izabran. Ali znam da su Račan i Tuđman imali kontakte, rekao bih, izvan javnosti, a znam da su se čuli telefonima. Po svemu bi ga on trebao mrziti, ne podnositi, odbacivati. Pogotovo nakon one izjave da je HDZ stranka opasnih namjera i tako dalje. Ali nije, on ga je cijenio. Presudne glasove Tuđmanu, tvrde gubitnice izbora, donio je dio državnog aparata koji je procijenio da će on najbolje štititi njihove interese. Tuđman nije mogao ignorirati činjenicu da je Hrvatska, koja želi prijeći na stranu demokracije i modernog kapitalizma, da ona ima ogromnu lijevu baštinu. Trebalo je uključiti, ne samo uključiti, nego li i zasnovati tu hrvatsku politiku prije svega na tim rezultatima, da bi nas prihvatio svijet i da ne bismo došli u sukob sa onim dijelom naroda koji je sudjelovao u izgradnji Hrvatske u tom razdoblju. Brojni državni službenici, pa i stručni partijski kadrovi, dobro su primili Tuđmanove predizborne poruke da ne trebaju strahovati za posao ako prihvate promjene. Mislim da je predsjednik Tuđman uspio da usmjeri i ljevicu, uvjetno rečeno, i desnicu konstruktivno u pravcu obrane i nacionalne sigurnosti i da ne bude i da nije došlo do nekih ekstremnih slučajeva koji bi to kompromitirali. Tuđmanovu predizbornu naklonost prema starim partijskim kadrovima najteže prihvaćaju žrtve komunističkog režima. U svim porama su bili od obavještajnih službi, od oružanih snaga, od financijskih krugova. Ali sam onda shvatio još jednu stvar, da među tim ljevičarima ima velik broj koji su iskreno, doslovno iskreno pristupili tome. Ko što je i Tuđman na kraju bio nekad ljevičar pa je iskreno pristupio. On de facto vraća na političku scenu SDP, socijalističku demokratsku partiju koja je nasljednica bila bivšeg saveza komunista Hrvatske. Da ne bi došlo do sukoba unutar hrvatskog naroda, čega se Tuđman naročito bojao, nastojalo se sve napraviti da se sve one njihove kadrove i zaposlene, da ih niko neće dirati. Ova hrvatska domoljubna struja koja je željela Hrvatsku drukčiju, zapravo imala je uticaja sve dotle dok su naši ljudi bili na bojištu i dok su imali kalašnjikove na ramenu. Međutim, poslije toga igre su se počele igrati na malo drugčiji način. Doga hrvatski desničari nazivaju partizanskim generalom. Jugo-unitaristi ga optužuju za rehabilitaciju ustaškog pokreta. I dio stare strukture baukom ustaštva pokušava zadržati do tadašnje položaje. Na jednom sastanku Vonsa, Manulić je počeo prigovarati nešto i Tuđmanu i svima da ustašija diže glavu u Hrvatskoj, da ima strašno puno ustaških oznaka. A Šušak mu je rekao, čujte gospodinu Manoliću, nema više ustaša. Vi ste ih sve poubijali. Premda je dio stare strukture Tuđmanovu ideju pomirbe prihvatio samo deklarativno, cilj je ipak bio ostvaren. Da je umjesto Račana bio neki radikalni ljevičar, dogodilo bi se isto što i da je umjesto Tuđmana bio neki radikalni desničar. Hrvatske države ne bi bilo. Samo godinu i pol od svog prednacrta programa, Franjo Tuđman postaje prvi demokratski izabrani predsjednik s apsolutnom većinom u parlamentu. U elitama političkim u Hrvatskoj još uvijek nije jasan problem identiteta. A Tuđmanu je on potpuno jasan. Osobito
simboli, lenta koju stavlja na sebe, ova straža počasna, simboli izgledaju komični samo ljudima koji nemaju nikakvih simbola, koji su primitivni. Prije konstituiranja prvoga višestranačkog sabora, tada je Tuđman došao na misu Zagrebačku katedralu i svi su gledali ili se zna moliti, ili se ne zna moliti, kao je nepoznanica. Inozemni mediji tvrde, pobjedila je nacionalna misa. Najčešće pitanje, kakva je budućnost Jugoslavije? I Ante Marković u martu 1989. postaje predsjednik SIVA. Bili su izbori u Sloveniji i Hrvatskoj, koji su doveli do promjene objektivnog sistema, jer više je Marković je bio kandidat SKH za predsjednika vlade polovinom 90. godine, kada je došlo do promjene vlasti ove dve republike. Tada je shvatio da se polako svi od njega hlade. Tuđmanu stiže i najvažnija predizborna čestitka, ona američkog predsjednika Georgea Busha. U zahvali, Tuđman ističe zalaganje za novi konfederalni model Jugoslavije. Mi ne možemo više podržavati život u zajedničkoj državi u kojoj postoji neprekidna, pritajena i javna agresija, patološka mržnja i zloća prema svemu izvornome Hrvatskom. U državnoj zajednici u kojoj smo suočeni s uzastopnim prijetnjama upotrebe sile, kako one zajedničke, tako i ilegalne u obliku buntovništva i terorizma. I mi smo tražili konfederalno, ali ne zato što smo je željeli, nego što nam je to u tom trenutku bio maksimum. Naša želja je bila Hrvatska. Assistant Secretary of State, zadužen za istočnu Europu, on je rekao, mi priznajemo pravo svakoga naroda na samoodređenje, ali to ne znači da mi moramo podržavati takvu politiku ako ta politika se ne uklapa u američku svjetsku politiku. I u izravnom razgovoru s Tuđmanom daje potporu cjelovitosti Jugoslavije i reformama premijera Ante Markovića. I on imao kontakte sa Tuđmanom i faktički Tuđman je njemu je davao podršku ekonomskoj reformi SIVA, ali imao rezerve prema političkoj reformi odnosa u federaciji itd. Osokoljen američkom potporom, jugoslavenski premijer Ante Marković ignorira volju svog naroda. Osniva stranku jugoslavenske orijentacije i izlazi na izbore. On je udario time u oko i Tuđmanu i Miloševiću, koji su već izbori su rekli zašto Marković formira sada stranku, a ne formira pa i nešto su bili parlamentarni izbori u kome su pobedili SPS i HDZ. Neće proći dugo. Marković će na vlastitoj koži spoznati ispravnost Tuđmanove teze da je Jugoslavija moguća samo kao diktatura. I on je vjerovao da će da dobije većinu u Bosni i Hercegovini i Makedoniji. Međutim, tu su izbori bili, pokazali, ljudi su glasali za svoje nacionalne stranke, on je doživio katastrofalni poraz i tu je bio njegov drugi udarac, jer on nije imao više legalitet. Formalno, pravno smo mi postojali, ali više nismo postojali. Postoji jedna konstanta kad je u pitanju Tuđmanova politika, što je on postavljao realne ciljeve i što je cijelo vrijeme se zalagao za mir. Zagovara avnojske granice, sve dok ih i drugi poštuju. Što se tiče priče o granicama, znate, Bosna i Hercegovina se sastoji od najmanje pet skupina tog hrvatskog mentaliteta. Dakle, jedna je na području Tuzle, na području Bosanske Posavine, na području Srednje Bosne, na području Bihaća, na području Zapadne Bosne, Zapadne Hercegovine. Tako da održati, dakle, HDZ Bosne i Hercegovine je bilo moguće jedino na način založiti se za to da će Bosna i Hercegovina, odnosno da će se taj HDZ zalagati za jedinstvenu Bosnu i Hercegovinu. Podržava cjelovitost BiH, ali najavljuje brigu za tamošnje Hrvate. U Bosni i Hercegovini, koja je ustavom definirana kao država i hrvatskog naroda, mi kao stranka
išli na to političko tržište sasvim legitimno. Mi smo bili prva stranka koja se pojavila, dakle, u Bosni i Hercegovini. Svi su bili u mišljim rupama. SDA je Izetbegović formirao u Zagrebu, okupio ljude tu u Zagrebu. Tu je bio ambijent gdje je to mogao napraviti, ali ne u Sarajevu, niti u Beogradu. Međutim, demokratizacija i ljudska prava bila su od drugorazredne važnosti naspram političkih interesa. The main objective of Western policy in 1989-1991 can be summed up in one word: stability. This pursuit of stability was thought to mean no change. On je jako dugo morao se boriti za naklonost nekih međunarodnih krugova i nekih državnika. Jedan od onih koji je od početka podržavao Tuđmana je bio kancelar Helmut Kohl. Svi su bili protiv nas. Amerika protiv nas. Engleska protiv nas. Francuska protiv nas. Italija protiv nas. Rusija protiv nas. Njemci nedefinirani. Jedini mok. I papa. Ivan Pavao II. Eto, on, to su dvije jedine poruge koje su stale iza nas. International stability. And this was viewed by, I think, a rather unintelligent and unperceptive group of leading politicians in the West who were then in charge. Obrana sna o Jugoslaviji pod svaku cijenu. Jugoslavenski premijer Ante Marković sanja reformiranu Jugoslaviju. Armija na čelu s Kadijevićem staru Jugoslaviju. A novi srpski lider Slobodan Milošević skraćenu Jugoslaviju, Veliku Srbiju. Što se tiče upotrebe armije, SIB više nije bio igrač u dogovorima kako će se razrešiti jugoslavenska kriza. Čak Markovića nisu ni zvali. Nego je to bio dogovor osam predsjednika predsjedništva Republika. Dok prvi put u njezinoj povijesti upravljanje Hrvatskom preuzima demokratski izabrana vlast, Srpska služba bezbednosti i KOS naoružavaju radikalne Srbe u Hrvatskoj i organiziraju oružanu pobunu. U tim dramatičnim okolnostima piše se i prvi hrvatski demokratski ustav. Glavne ideje tog ustava su bile ostvarivanje pune suverenosti Hrvatske države, hrvatskog naroda na svim poljima. Srpska demokratska stranka, koja je već ranije napustila sabor, postavlja svoje zahtjeve. Raškovićev predlog amandmana na taj ustav je bio biti vraćanje na vrijeme Socijalističke Republike Hrvatske. Suverenitet je trebao biti podijeljen među hrvatskog i srpskog naroda, ćirilica je trebala biti dopuštena za korištenje na teritoriju cijele Republike Hrvatske, a JNA ipak trebala ostati savezna vojska. Srpski pobunjenici u dijelu Hrvatske s većinskim srpskim stanovništvom proglašavaju marionetsku paradržavu. Cilj: pripojenje Srbiji i stvaranje Velike Srbije. Počinje razdoblje puzajuće okupacije Hrvatske. Usporedo s preuzimanjem vlasti, Tuđman pokreće pripreme za obranu. Već u kolovozu, novi naraštaj hrvatske policije ojačava hrvatski nacionalni sastav. Iz svih krajeva, znači Hrvatske, Bosne i Hercegovine i dijaspore. Znači, doslovno, sa svih strana smo se okupili. Nova hrvatska vlast izbjegava sukob.
uspostavlja odavno prekinute kontakte s JNA, zatopljava odnose. Znači, naša strategija u to doba je bila kupovanje vremena, jer smo mi bili svjesni da je Hrvatska, za razliku od Slovenije, bila totalno razoružana. Tuđman igra na Kadijevića, vjeruje da će provesti preustroj i izbjeći rat. Ipak, zbog srpske pobune, svjestan je da mora naoružati Hrvatsku. Međutim, Tuđmanovi ministri vojske i policije Špegelj i Boljkovac upadaju u klopku. Na svim tadašnjim i budućim sastancima o preustroju ili razdruživanju, Tuđman tvrdi da je Jugoslavija stvorena na Avnoju i Titovom federalizmu, koje uključuje i pravo na odcjepljenje. I na kraju je ispalo da je Ustav i napisan namjerno tako da ako republike odluče da izađu iz Jugoslavije, da im ne može niko ništa, to je ustavno. Hrvatski sabor 21. veljače 1991. poništit će sve savezne zakone koji su u suprotnosti s republičkima i najaviti da 30. lipnja planira napustiti Jugoslaviju. Opasnosti koje je sam takav put i s obzirom na svrsishodnost. Od kraja 89. sve do travnja 1991. armija razmatra opcije vojne intervencije. Međutim, Tuđman im za to ne daje niti najmanji povod. Sredinom ožujka 1991. prosrpski blok u predsjedništvu Jugoslavije ni u posljednjem pokušaju ne uspijeva nametnuti uvođenje izvanrednog stanja i rušenja demokratski izabranih vlasti u Hrvatskoj i Sloveniji. Milošević gubi strpljenje, ustrojava vlastite postrojbe, a od Kadijevića traži jasan odgovor. Hoće li vojska braniti teritorije koje su u Hrvatskoj okupirali pobunjeni Srbi? Jer kako kaže, kad vojska jednom pokrije srpske teritorije u Hrvatskoj, mi se više ne bojimo raspleta jugoslavenske krize. Prema tome, ako vojska želi da učestvuje u raspletu jugoslavenske krize, onda je nama potrebna odluka koja će da onemogući Hrvate da izvuku srpske teritorije iz Jugoslavije bez političkog rješenja. Kadijević više nije imao kut. Sasvim sigurno se može zaključiti da vojska ne bi mogla da odustane od toga da joj je Srbija jedini saveznik u tome, jer treba je financirati, treba joj dati vojsku, treba joj dati regrute i rezerviste. I da smo joj ja i Milošević neko političko pokriće. Stvari, gotova je, Jugoslavije više nema. Imamo fazu raščišćavanja. Znači, ušli smo u jednu sferu praznog prostora. Nema predsjedništva SFRJ. Armija intervenira na svoju ruku. Bio je to u stvari dogovor za vojno učvršćivanje granica Velike Srbije. Krajina je blokirana. Postoje par punktova gdje vojska postavila, gdje čuva ulaz doslovno u kraj. Postoje interventne snage koji su spremni. Nakon razgovora s Miloševićem u Karađorđevu, Tuđman je vjerovao da će izbjeći sukob. Sada u travnju, na razgovorima u Tikvešu, shvaća da su Milošević i Kadijević postigli konačan dogovor. Pobunjeni Srbi prekrajaju općine kako hoće, pripajaju sela i to se lagano širi. To je obrazac koji se kasnije radi u 1992. u Bosni i Hercegovini. Znači, već jedan uhodan obrazac. Do najavljenog proglašenja neovisnosti Hrvatske i Slovenije ostalo je malo manje od dva mjeseca. Prva faza okupacije Hrvatske je završena. Slijedi opći napad na Hrvatsku. Plan napada već je u izradi.